Dakle, ponovit ću to još jednom, mislim to je jako važno za hrvatsku javnost, da shvatimo tu temu i njenu dubinu i njene posljedice. Dakle, ovaj proces izbora glavnog državnog odvjetnika pokrenut je koncem studenoga, od strane Državno odvjetničkog vijeća, sukladno odredbama zakona, koje su striktne i koje se moraju poštovati. Dakle, nije vlada politički arbitrarno rekla baš ćemo sad krenuti u proceduru izbora glavnog državnog odvjetnika, nego zakon kaže da se proces izbora novog glavnog državnog odvjetnika započinje raspisivanjem javnog poziva od strane Državnog odvjetničkog vijeća 6 mjeseci prije kraja isteka mandata aktualne glavne državne odvjetnice gospođe Zlate Hrvoj Šipek. To je prva važna poruka da razumijemo zašto se uopće bavimo ovom temom sad. To je prvo. Drugo, mjesec dana su se svi pravnici koji imaju uvjete u Hrvatskoj mogli javiti na taj javni poziv. Pogodio htio i pogodio novo. Državno odvjetničko vijeće je verificiralo da li su kandidati koji su podnijeli svoje zahtjeve ispunili formalne pretpostavke. I oni su ih svi ispunili. Poslali su tu dokumentaciju vladi, vlada je njihove programe i životopise odmah javno objavila na svojim web stranicama, proslijedila kandidature u Hrvatski sabor. Hrvatski sabor u zakonskom roku od 8 dana organizirao raspravu o kandidatima s kandidatima, što je novost koju smo mi uveli. Toga prije nije bilo. U vremenu SDP-ove vlade iz šešira se birala osoba A, vi ćete biti glavni državni odvjetnik i dobro. Nije bilo nikakvih otvorenih mogućnosti za kandidature bilo koga. Zašto ovo govorim? Govorim zato što smo koncem prosinca svi, sve institucije, doznali tko su potencijalni kandidati. Koncem prosinca. Među tih 4 kandidata je i gospodin Ivan Turudić. Dakle, prošlo je saslušanje na nadležnom odboru. Prošli su intervjui na vladinom povjerenstvu. Prošla je rasprava plenarna o ovoj temi u Hrvatskom saboru. Dakle, proces je trajao 2 mjeseca. Što se događa 3 dana pred glasovanje, koje je sad na dnevnom redu Hrvatskog sabora? Nepoznat netko, ničim izazvan, hrabro i anonimno, najedanput dostavlja jednoj medijskoj kući isprintane poruke iz mobitela jedne gospođe vezano za neki predmet koji nema veze sa Turudićem. Što se ja pitam sad? Ko je posjedovao te informacije? Posjedovao ih je policija, posjedovao ih je DORH, to je što su. Mene zanima kako to da netko ko ima te podatke već 4 godine, ako radi u državnom odvjetništvu, što pretpostavlja, sumnjam da bi policija se ovom bavila, ne vidim koje interese imaju, a zna da to postoji, nije poduzeo jednu dosta logičnu i agilnu i proaktivnu mjeru. Zašto nije rekao, oprostite predsjedniče vlade, mi smo pročitali u tisku da se javio gospodin taj. Mi imamo tu nešto u vezi njega, što mi znamo, vi ne znate, što možda ne bilo loše da vi znate. Vama je problem što to javno izašlo? Ne, meni je problematično što nitko od ljudi koji su isto dio države, kao ja, vlada je država, DORH je država, zašto netko ko to zna ima, što vi nemate, ja nemam, vaša kolegica nema, vaš kolega to nema, to ima, zašto taj, ako imao dobru namjeru da upozori vladu, pa i Hrvatski sabor, pri odabiru nekog kandidata, to što ima u svojoj ladici nije formalnim putem iz opće odgovornosti, ako je to problem, signalizirao vladu. Dakle, kako je moguće da nešto što neki državni organi imaju, ja to nemam, izaće neformalno u nekom tisku 2 dana pred glasanje, a prođe praktički od toga da znamo da je gospodin potencijalni kandidat više od 40 dana. Što ja tu vidim? Što je? Iznijeli, vi tvrdite da neko iz DORH-a ruši vladu. Ja tvrdim da se svako treba držati svojih nadležnosti i da neko ko ima neka saznanja koje moglo biti eventualno problematično u vezi nekoga, ih onda treba signalizirati jer ovaj proces transparentan i javan. Dakle, ne može mi netko ko radi na ovakvim predmetima reći mi smo to vidjeli, nismo znali, a znaju.
Ako nisu znali, možda nisu čitali. A ko je onda to dao? Ko je dao taj dokument? Ko vas